U popularnoj Pulskoj uvali Valselina ljeti se vježba u moru. Morena Poglajn-Carić svoje vježbačice body tehnike odvela na sunčanje i kupanje, ali i na vježbanje. Ovoj se veseloj skupini pridružio Marijan Buterin, umirovljenik koji živi u Švicarskoj. Dugo je godina Marijan trpio bolove u kralježnici i liječio se, no sada su mu blagodati mora i sunca pomogle. Mislim da je mnogo jednostavnije u moru vježbati lakše nego na suhom. I onda i voda, ona sama dok se prilikom vježbe i pokreta voda daje masiranje i svoje, da pomaže dosta. Ova je tehnika i nastala u moru, a njezina utemeljiteljica Ana Marija Jagodić-Rukavina sve je njezine principe prenijela u dvoranu. No u moru se može vježbati sve. Znači od vježbe za stopala, vježbe za nogu, uglavnom su to puno više vježbe snaženja nego istezanja. Istezanje se može kombinirati ako je nekakva dubina vode malo niža. Ove vježbe u malo dubljoj vodi su puno više vježbe za snaženje, znači za kardiovaskularni sustav, limfni sustav, u principu svi organski sustavi u morskoj vodi itekako rade, razvijaju se i morska voda je ogromna blagodat za vježbanje i za ono što pruža tijelu. Pogodnosti vježbanja u moru osjetila i Sandra Dušak, koja je 2 tjedna na odmoru u Hrvatskoj i ovamo ju je dovela kolegica. Inače vježba 3 puta na tjedan, ali u dvorani. Drukčije je, teže, jer je cijelo tijelo uronjeno i drukčije se krećeš, a moraš održavati ravnotežu. Bilo bi idealno, kaže na Morena, da je plaža pješena ili da su obluci pravilni, no naravno toga nema. Ipak preporučuje bosa stopala kao osnovni princip body tehnike. Svakako iskoristite ljeto, toplo vrijeme, da što više hodate po kamenčićima, kroz vodu, jer će vam vaša stopala i cijeli dalje koštano-zglobni sustav i živčani sustav i kardiovaskularni biti itekako zahvalni. A u ovoj šarenoj skupini vježba i Kiara, učenica 3. razreda osnovne škole. Prava je to vježbačica koja igra odbojku i pleše, no vježbanje u moru posebno joj je drago. Zato što je lakše nego na suhom i zato što je fora je. Vježbati u moru mogu svi. Neke se vježbe mogu prilagoditi, no kontraindikacija nema. Ne treba naravno vježbati po najvećoj vrućini, no more je sjajan medij koji istodobno otežava i olakšava kretanje. To nam je lijepo objasnila Slavica Begić, kulinarska tehnologinja koja vježba 12 godina. Volim more, volim plivati, volim, ali vježbe u moru su nešto prekrasno. To treba doživjeti. To je sasvim drugi vrst vježbanja i doživljaja vježbe u vodi nego u moru, nego na suhom terenu. I dok smo mi snimali, na plažu je došlo mnogo ljudi, nisu se htjeli pridružiti, možda zbog kamere, a vježbe su veoma privlačne i ugodne. Ljude je katkada teško motivirati na vježbanje u prirodnom okruženju, jer se često stide pogleda. A vlada je i uvjerenje da se vježba tijekom godine, a ne ljeti. Uspijevamo svake godine 1% vježbača ipak zadržati i dalje na treninzima i na vježbanju. I kad god možemo, kažem, izađe se u prirodu, ima i nekakvih programa u prirodi, uglavnom svako godišnje doba je idealno za vježbanje, treba ga samo prilagoditi i vremenskim uvjetima i svom nekakvom trenutačnom stanju i vježbati se može uvijek i svugdje. Slavica sigurno neće odustati od vježbanja. U zahtjevnom poslu koji radi, vježbanje je oaza ugode i zdravlja. Tvoju psihofizičku stranu sam jako razvila sa vježbanjem i tu sam po tom pitanju osjetim puno više snage, puno više energije, puno više pozitive, tako da je jako veliki pomak na sebi sam osjetila sa tim vježbanjem. Da. I ne mislim to prestati dok god mogu. A ove nasmijane i lijepe žene Marijanu s početka priče poticaj su za vježbanje. Supruga nije nimalo ljubomorna, smije se Marijan. Ne. Ona me i poslala čak. Ja nisam to ni primijetio, ona je bacila kamen iza mene, rekla vidi tamo, idi vježbaj malo. Gospođa Buterin, vidi se, zna što je dobro za suprugovo zdravlje. Zato nemojte previše razmišljati. Vježbe u moru su dobre za sve. Hodajte, poskakujte, izvodite čučnjeve. A Morena će vam zajedno s Ivanom Percan na našim internetskim stranicama pokazati još mnogo dobrih vježbi.